Zdravo, energetski učinkovito i ugodno životno okruženje unutar vaša 4 zida. U Baumitu možemo ostvariti taj san. Zato što od naših građevinskih materijala nastaju zgrade koje su poznate po jedinstvenoj, uravnoteženoj i zdravoj unutrašnjoj mikroklimi. Naša tajna leži u našoj prozračnoj toplinskoj izolaciji, unutarnjim žbukama koje reguliraju vlagu u prostoru i visoko vrijednim estrisima koji u vaša 4 zida stvaraju udobnost i ugodu o kojoj ste oduvijek sanjali. Saznanja koja imamo o zdravom građenju proizlaze iz našeg Viva Park istraživačkog centra. Pomoću različito građenih, izoliranih i ožbukanih kuća u kojima se vrše istraživanja, možemo zaključiti koji način gradnje omogućuje stvaranje zdrave i ugodne mikroklime u prostoru. Temeljem dobivenih rezultata u Baumitovom inovacijskom centru razvijamo zdrave građevinske materijale. Naš je glavni cilj stvaranje proizvoda koji se jednostavno primjenjuju i vrhunske su kvalitete. I to radimo u cijeloj Europi. Na velikom broju lokacija naš angažirani tim osvaja povjerenje i ulijeva sigurnost kupcima i partnerima. Za to povjerenje zaslužni su odgovoran način dobivanja sirovina i održiva proizvodnja, kao i uigrana logistika koja našim kupcima jamči pravovremenu dostavu. Da bismo osigurali optimalnu primjenu proizvoda, pružamo savjete na gradilištu kao i tijekom faze planiranja, kako bismo vam pomogli odabrati najbolje boje i teksture. Bezbroj novoizgrađenih zgrada i renoviranih objekata dokazuju: san o zdravom i lijepom životnom okruženju već smo pretvorili u stvarnost. Ipak, neprekidno poboljšavamo svoje proizvode kako bi buduće generacije mogle stvarati i živjeti u još energetski učinkovitijim, zdravijim i ljepšim zgradama. Baumit. Ideje budućnosti.